Znaš onaj osjećaj kada te bole leđa ili vrat i čini se kao da ta bol nikada neće potpuno nestati? U ovom videu ću ti na jednostavan način objasniti 5 stvari, 5 neravnoteža koje mogu uzrokovati da bol u kralježnici postane kronična. I naravno, pokazat ću ti vježbe koje možeš raditi kod kuće kako bi to poboljšao. Najbolje od svega je što ne moraš biti mlad, mršav ili jako fleksibilan da bi poboljšao svoju kralježnicu dobrim pokretom. Hey, that's pretty. Kad govorimo o ukočenosti, mislimo na to da naša kralježnica ima dijelove koji se ne pokreću kako treba. Oni su pomalo zakočeni, pomalo blokirani i to osjećamo s vremenom. Mislimo da postajemo ukočeniji, da je to zbog godina. Ali za našu kralježnicu problem počinje kada te blokade počnu prisiljavati druge dijelove, tjerati druge dijelove kralježnice da rade, da se kreću više nego što bi trebali. Naša kralježnica kompenzira tu blokadu preopterećujući druge dijelove. Da bude još lakše za razumjeti, imamo dijelove kralježnice koje treba deblokirati i druge dijelove koji trebaju manje raditi. Tako postižemo ravnotežu. Tako na jednostavan način ublažavamo bol. Ono što ćemo sada napraviti su vježbe za deblokadu. 3 glavne točke. Poboljšat ćemo 3 najveće blokade koje postoje u našoj kralježnici. Hoćemo li pričati o nečemu lijepom? Dođi sa mnom. Prva blokada je ovdje gdje počinje kralježnica. To je vrh kralježnice. Poboljšat ćemo to područje na jednostavan način radeći neku vrstu ugodnog istezanja. Povući ćeš glavu unatrag. Pazite, nije spuštanje brade dolje, niti podizanje brade gore, već jednostavno kao da uvlačiš lice. Pokušaj zadržati tu poziciju. Napravi taj pokret. Osjeti kako ti odgovara. Savjet. Ako ti je teško održati tu poziciju, stavi jednu ruku ovdje na bradu, a drugom rukom podupri lakat ispod. Napravi kao da razmišljaš. Pokušaj zadržati taj ugodan položaj. Osjetit ćeš kako se vratna kralježnica već isteže, produžuje se. To čak daje osjećaj rasterećenja. Pokušaj zadržati taj položaj od 1 do 3 minute. Pokušaj izdahnut i svaki put kad izdahneš, opusti se. Opusti još više ramena. Pogledaj. Izdahni. Opusti ramena. Možeš to raditi ispred ogledala prvih nekoliko puta, da vidiš vraća li se glava natrag. Ako se vraća, samo je ponovno pomakni. Ako se glava vraća, samo je ponovno pomakni unatrag dok ti ne bude ugodno. Svaki put kad izdahneš, opusti još više ramena. Malo po malo, ovaj položaj će postati ugodniji i donijet će ti nevjerojatan osjećaj olakšanja i opuštanja za tvoj vrat. I kad otpustiš, osjetit ćeš to olakšanje u cijeloj kralježnici. Od 1 do 3 minute. Kad se umoriš, jednostavno stani. Nije toliko važno točno mjeriti vrijeme. Druga blokada je u području lopatice. To je skupina koju zovemo ramenim pojasom, a uključuje ramena, lopaticu, torakalnu kralježnicu i rebra. Da poboljšamo sve to, radit ćemo jednostavnu vježbu. Također, to je pokret, ugodno istezanje koje se zadržava. Ispruži ruke, napravi znak palac gore ovdje i bez savijanja laktova, polako, usmjeravaj palčeve prema natrag. Osjetit ćeš kako se prsa otvaraju. Radi taj pokret dok ne osjetiš onaj ugodan osjećaj, kao kad se protežeš ujutro kad se probudiš. Pazi, ideja je da spojiš lopatice s traga. Pogledaj moje lopatice. Pogledaj. Kao da se dodiruju jedna s drugom. Kao da ih stišćeš. I onda opet disanje sporo, opušteno dok izdišeš. Pokušaj opustiti ramena. Pusti ramena da padnu na pod. Nemoj forsirati. Samo se opusti. Idi svojim tempom. Također, ovaj položaj malo po malo postaje lakši. Ako treba, možeš ići malo više. Ako osjećaj istezanja nestane, možeš malo više. Ostani ovdje kraće. Ovaj put od 30 sekundi do minute. Kad se vratiš, osjećaš li da ti je rame bolje postavljeno ili da izgledaš elegantnije? I prije svega, osjećaš li da ti je cijela kralježnica opuštenija, opuštena, ali i odblokirana? To je ono što radimo. Sljedeća vježba je sjedeći i poboljšat ćemo kraj kralježnice, sakrum, zar ne? Što je posljednje glavno područje blokade naše kralježnice.
Treba će ti stolica i remen. Stavi taj remen oko koljena. Možeš ga malo više podići. Evo, stavi ga iznad koljena. Sjedni na elegantniji način s ravnijom kralježnicom. Jedan jednostavan savjet je da sjedneš s izbačenom stražnicom. Na taj način ćeš vidjeti da je kralježnica bolje poravnata bez previše napora. Napni malo, kao da želiš rastegnuti remen. Razmakni koljena. Primijeni malo snage. Osjetit ćeš mišiće ovdje na kuku, na stražnici, kako rade. Broj do 5. Opusti se i malo se pomakni. Ponovit ćeš ovu sekvencu 10 puta. Snaga. Broj do 5. Osjeti kako mišići rade. Nije potrebno forsirati. Opusti se. Opusti se i malo se pomakni. Glavni pokret koji želim da napraviš je ovaj, okretanja. Ne trebaš se puno okretati. To je samo kao da deblokiraš, da pomogneš opustiti sakrum. Kada upotrebiš snagu, mišići otvaraju zglobove. Kada se opustiš, pokret će opuštati, kao da podmazuje. 10 puta ovaj pokret. Ja sam šokirana, iznenađena. Bože moj! Sljedeći faktor koji može uzrokovati da bol u kralježnici postane kronična je mišićna napetost. Kad taj mišić ili više mišića počnu skupljati napetost, to se događa. Ili zbog iritiranog živca, što nazivamo hiperaktivacijom, odnosno koaktivacijom tog mišića, ili zbog točaka napetosti u mišiću, koji se pokušava zaštititi od boli. To je ono što poznajemo kao okidačka točka ili miofascijalna točka. Stvar je u tome da kada jedan ili više mišića počnu skupljati napetost, oni povećavaju pritisak na diskove, živce, zglobove, osim što uzrokuju neusklađenost kralježnice. Zato vidimo toliko ljudi koji počnu hodati iskrivljeno. Imaju jedno rame više od drugog ili različite istege s jedne i druge strane kad osjećaju bol. Sada ću ti pokazati super jednostavan način kako izbalansirati napetosti i ukloniti te okidačke točke, deaktivirati te okidačke točke na vratnoj i lumbalnoj kralježnici. Dakle, počevši od vratne kralježnice, napravit ćemo neku vrstu miofascijalnog otpuštanja. Radit ćemo na mišićima i fasciji istovremeno. Počni tako da uhvatiš kožu iza vrata. Dopusti mi da malo spustim ovratni košulje da vidiš kako to izgleda. Držat ćeš ovako, jagodicama prstiju i bazom dlana. Pokušaj uhvatiti samo kožu ovdje iza vrata, kao što mačka mama uhvati svoje mačiće da ih prenese s jednog mjesta na drugo. Drži ovdje dokle god ne boli, ne želim da se ozljediš. U ovom položaju klimni glavom kao da kažeš da, bez da ti koža isklizne iz ruku. Klimajući glavom da, dokle god je lako i ugodno, 10 puta. Pokušaj to raditi bez žurbe, osjećajući pokret, osjećajući tu duboku masažu. Zatim, još uvijek zadržavajući isti položaj, reći ćeš da ne. Gledaj, dopusti mi da se okrenem leđima prema tebi, da vidiš da koža ne izmiče iz ruke. I da radim pokret koliko god mogu. Mogao bih ići još dalje ovdje, ali koža će izmaći. Dakle, ideja je da bude jako ugodno kako bi se mišić mogao opustiti. Nakon što kažemo ne 10 puta, radit ćemo kružne pokrete glavom. 5 puta na jednu stranu i onda 5 puta na drugu. Već su me pitali treba li to raditi s drugom rukom. Ne treba. Odaberi jednu ruku ili između jedne i druge vježbe. Također možeš stati i odmoriti se. Kažeš da, 10 puta. Umoran si. Spusti se malo, opusti se, pa onda nastavi. Ili čak možeš zamijeniti ruku. Da bi ublažili tu mišićnu napetost i prije svega deaktivirali okidačke točke u donjem dijelu leđa, koristit ćemo jagodicu palca na ovom dijelu ovdje. Evo, sa strane kralježnice. Nemoj tražiti točku iznad same kralježnice. Iznad kostiju, iznad kralježnice. To je sa strane, polako. Traži točku koja je jako bolna, jako osjetljiva. Čak i ako imaš čvor ispod prsta, još bolje. Evo, našao sam ovdje jednu točkicu, osjetljiviju. Prvi dio. Stavit ćeš lagani pritisak. Ne želim pritisak koji boli, koji ozljeđuje, nego samo da osjetiš da pritišćeš taj čvor, tu napetost. Održi taj lagani pritisak. Mirno, samo opuštaj. 30 sekundi. Zatim zadrži isti pritisak. Nemoj stiskati jače. Nemoj ići dublje.
isti pritisak. Od početka do kraja. Počet ćemo raditi pokrete. Okrenut ću se leđima, to je bolje za tebe. Zadrži isti položaj, isti pritisak i počni se micati, evo, naprijed i nazad. Do granice boli. Vidjet ćeš da na početku možeš manje pomicati. Dođeš do pola pokreta, već osjetiš da se mišić stvrdne. On zakoči pokret i tada se jednostavno vratiš. Ne treba forsirati. Moramo biti nježni prema vlastitom tijelu. Polako ćeš vidjeti da možeš. Dopusti mi da se okrenem na drugu stranu da vidiš pokret. Evo. Polako ćeš vidjeti da se taj mišić sve više opušta i da se možeš nagnuti naprijed bez boli, bez da ti zakoči pokret. Prvi dio, lagani pritisak, 30 sekundi, a drugi dio, zadrži isti pritisak i pomiči dok ne osjetiš da je pokret slobodan. Tako je ispalo još bolje. Slaba kralježnica ostaje bez potpore, bez stabilnosti, ostaje nezaštićena. Odličan način za početak jačanja kod kuće nalazi se u ovom videu. Samo klikni ovdje na ekranu. A za tebe koji si ostao do sada, ostavljam ti na poklon cijelu ovu sekvencu vježbi bez rezova, bez prekida, da možeš pustiti video i odraditi cijelu rutinu zajedno sa mnom. Ja ću se ovdje oprostiti, veliki pozdrav i do sljedećeg puta.